Dubrovnik kao prostorno omeđen grad ima ograničen prostor za širenje. Tako i pitanje prometa i prometnica u gradu složeno i problematično. Gužve i problemi s prometom rezultat su kombinacije manjka parkinga, sporih radova i velikog broja jednosmjernih ulica. Manjak prostora za parkiranje je očit pogotovo u vrijeme turističke sezone. U improvizaciji parkiranja mnoge ulice gube jednu traku, a pločnici postaju neprohodni. Također, mnoga glavna parkirališta nisu dovoljno uređena. Javna garaža na Ilijinoj glavici, otvorena 2009. godine, je trebala riješiti problem parkiranja oko stare gradske jezgre. Nažalost, ispostavilo se da je predaleko od starog grada za praktičnu upotrebu, a postaje i sve skuplja. Radovi koji se odvijaju pretežno ljeti i u proljeće, kada se u Dubrovnik slijevaju dodatne kolone automobila stranih registracija, dodatno sužavaju već i onako uske ulice. U najavljenome programu poboljšanja protoka vozila objavljeno je da će se više glavnih raskrižja, Solska baza, semafori ili Ilijina glavica preurediti u kružne tokove. Prvi koji je izgrađen, onaj na Gruškoj obali, pokazao se uspješan, dok su ostali još na čekanju početka izgradnje. Teren za onaj na Ilijinoj glavici je već pripremljen, srušena je lokalna pošta i 2 kuće, ali se sam početak radova odgađa već gotovo 2 godine. Ostali radovi koji se izvode na ulicama i raskršćima većinom su minorni i najčešće samo premještaju gužvu sa jedne ulice na drugu. Zbog manjka prostora, jednosmjerne ulice okružuju većinu grada i često usmjeravaju promet u uske prometne čepove. Također, strancima u gradu je nerijetko teško se snaći i razlikovati između jednosmjernih i dvosmjernih ulica. Do izgradnje novih parkirališta, garaža i kružnih tokova na mjestima gdje su najpotrebniji, Stradun će ostati prometno najuređenija ulica u Dubrovniku.